to nije samo naša lista za prvu izbornu jedinicu, ja mislim po ovom što je sve rečeno da bi to trebala biti prva lista u prvoj izbornoj jedinici, ako je suditi po sposobnostima, znanju i moralnom integritetu ovdje. A ono što bih isto tako rekao jest da na ovim izborima u srijedu se pruža jedinstvena šansa za zaokret ove zemlje. I nadam se da će građani iskoristiti tu šansu. Uvjeren sam da hoće. Ono što je ključna naša poruka jest da HDZ, i to se većina građana po svim istraživanjima slaže, treba maknuti s vlasti. I jednostavnije, ono što mi hoćemo reći, jednostavnije je uvijek srušiti nekog s vlasti ili srušiti bilo što. Teže je graditi nakon što se sruši HDZ s vlasti. Što se tiče gradnje institucija, gradnje fizičke zgrada, mi smo u Zagrebu pokazali kako se može zapravo na razvalinama koja nam je ostala prethodna vlast, ne ulaganje u komunalnu infrastrukturu, ne obnove od potresa, kadrovski devastirane uprave i grada i gradskih poduzeća na rub bankrota, kako se u takvim uvjetima može izgraditi institucije, kako se u takvim uvjetima može izgraditi 16 novih škola, kako se može izgraditi, evo do kraja ove godine, 14 novih vrtića, kako se može krenuti u gradnju nakon 20 godina novih tramvajskih pruga i obnavljati stare. I sve to se može graditi bez jedne korupcijske afere, upravljajući sa najvećim proračunom lokalnim u zemlji. Od 2,5 milijarde eura, a zajedno sa gradskim poduzećima to dostiže preko 4 milijarde eura. Sve se pokazali smo da možemo graditi. Znači, zato glas za nas nije samo glas za micanje HDZ-a s vlasti, nego isto tako glas da se, kao što mi ovdje u Zagrebu gradimo bolji i pravedniji grad, da tako zajedno sa građanima gradimo bolju i pravedniju Hrvatsku. Hvala.